Moroni se skrivao jer su Lamanci ubijali svakoga tko nije htio zanijekati Krista, a Moroni to nije htio. Skrivajući se, Moroni je završio knjigu koju je započeo njegov otac. Također je sažeo zapise Jaredovaca, koje sada imamo kao knjigu Etera. Napisao je i svoju knjigu. U svojoj knjizi Moroni piše potomcima Lehija u posljednjim danima. Moroni objašnjava kako su Krist i njegovi apostoli vršili neke ključne svećeničke uredbe. Prvo, podarivanje dara Duha Svetoga. Drugo, zaređenje drugih u svećeničku dužnost. Treće, blagoslov sakramenta. Moroni je završio ovaj dio pišući kako uspješno voditi crkvenu zajednicu. Ključni kriterij za pridruživanje crkvi je želja da budemo bolji i služimo Kristu. Kada se netko pridruži crkvi, drugi bi ga trebali paziti i pomagati mu. Članovi se međusobno podržavaju često se sastajući. Ti sastanci bi trebali biti vođeni duhom, te pružiti članovima priliku da zajednički mole i poste, da razgovaraju o dobrobiti svojih duša, te da blaguju od sakramenta. Iako bi članovi trebali održavati visoke standarde, također trebaju znati da nam Bog slobodno oprašta kad god tražimo oprost sa iskrenom nakanom.